dragi gosti. Dobro nam došli na prvu večer 45. sajma šljive u Gradačku. Dane 1969. godine, kada je šljivo bilo poleglo od roda i kada plasmana nije bilo, grupa entuzijasta odlučila je da problem roda pretvori u prednost. No, afirmacijom šljive kao okosnice sajamske organizacije razmišljalo se i o mogućnostima plasmana saradnje poljoprivrednih proizvođača sa proizvođačima mehanizacije i prerađivačima voća i povrća. Za početak ambicije su bile skromne, a ipak je prvi dan šljive pokazao svu opravdanost ovakve manifestacije. Nekoliko godina kasnije manifestacija poprima međunarodni karakter i tako ove godine obilježavamo 45. međunarodni sajam poljoprivredne i prehrambene industrije, a zbog tradicije u nazivu će uvijek biti prisutan naziv sajam šljive. Sajam je uvijek kraće bogatim kulturno-zabavnim sadržajem. Tako će biti i ove godine. Prvu večer ovogodišnjeg sajma uživat ćemo u nastupima kulturno-umjetničkih društava Gradačka, kao i u tradicionalnom bankrometu sa zidova naše Ule Maja od Bosne. Kulturno-umjetnička društva posljednje su uporište očuvanja pjesme, igre, nošnje, a i starinskog lijepog ponašanja. U odnosu na sve negativno pod pokrovom odredu koje se nudi mladim. Večerašnje druženje počinjemo sa najmlađima, a to su naši pačići iz kulturno-umjetničkog društva Zmaj od Bosne, koji će se predstaviti orijentalno vrlo organizacija pjesme. Vidi mali, vidi Ana mali. Vidi malu kako. Ja ću gledati tu bliču. Ovo te. Igraj.
Fajno. Kultura jednog naroda vrijedi onoliko koliko njeguje i baštini svoju tradiciju i kulturu, pa je stoga na nama da kroz narodne običaje očuvamo svoj identitet i baštinu, jer su oni važan dio naše tradicije. Kulturno-umjetničko društvo Gradačac osnovano je 2001. godine. Od samog početka aktivne su folklorna i borska sekcija. Svi bitni datumi u gradu praćeni su nastupima ovog kulturno-umjetničkog društva. Rad u društvu i nastupanje u svojoj, kao i susjednim sredinama, bilo je i ostalo glavni vid zabave omladine, jedini živi izvor zabave, nošen idejama i entuzijazmom. Kulturno-umjetničko društvo Gradačac danas okuplja oko 80 članova raznih uzrasta, nacionalnosti i narodnosti koji žive na području općine Gradačac. Večeras će nam se predstaviti koreografijama radničke igre i zahtjevala svoj kapitan. Koreograf je Selma Begović.